Na kraju emisije spajamo najnoviju tehnologiju i duhovnost. Ojačati vjeru molitvom i učiniti je dostupnu svima. To je namjera projekta Pomolimo se online, koji je u svijet krenuo iz Donjih Andrijevaca. Nakon što su u ediciji Naša obitelj tiskali 18 molitvenika koji su odlično prihvaćeni među vjernicima, župnik župe Svetog Andrija Apostola velečasni Nikica Mihaljević odlučio je poći korak dalje. Budući da su i mlađe generacije koje su primile baštinu vjere od svojih roditelja, da i njima želimo izaći u susret, progovoriti njihovim jezikom, otvorili smo web stranicu gdje svaki korisnik računala može i saznati u molitvi, o molitvenicima, prelistati, može se isprintati. Internetska stranica Molitvenici.net bilježi i po 10.000 posjeta mjesečno, kaže Donjoandrijevčanin Marko Tunković, student elektrotehnike zadužen za njezino održavanje. Jako puno korisnika bilo sa mobilnih telefona, pa smo u tu ruku onda odlučili da ćemo preći na taj mobilni dio svijeta, znači na smartfone. Pokrenuli smo, prvo smo prebacili stranicu u web, znači u mobilnu verziju, a sad su nam u razradi ostale aplikacije od Androida, iPhona i Windows Phonea i tako nekih još platformi. Tako će molitve vjernicima biti uvijek dostupne. Dok čekamo na red, vozimo se u autobusu, kaže nam ovaj đakovački vjeroučitelj koji zamisli župnika pretvara u djelo. Svjesni su da velik broj ljudi za molitvom poseže tek kada je u potrebi. Činjenica je da ne funkcionira baš Bog kao trgovina, ja Bože tebi ću jednu molitvu, a ti meni daj uspjeh. Ali to može biti jedna klica, jedno sjeme koje može potaknuti ljude na redovitiju svakodnevnu molitvu, na to disanje duše koje je potrebno. Mi s našom edicijom i s našom web stranicom želimo reći: molitva pomaže vjeri. Više molitve, više vjere. Više vjere, više molitve. Kao neki sistem spojenih posuda. Zato naglašavamo danas modernom čovjeku koji nema vremena ili ne mari za molitvu, da zapravo propušta veliko dobro. Molitva je, zaključuje župnik Mihaljević, ono što snaži vjeru, uvijek i na svakom mjestu. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja našega današnjeg druženja. Do sljedeće nedjelje želim vam mir i dobro.